Dobar dan, dragi učenici trećih razreda. Tema ove virtualne učionice je pomak kemijske ravnoteže. Ishodi su objasniti Le Chateliervovo načelo, objasniti utjecaj promjene koncentracije, temperature i tlaka na ravnotežno stanje sustava. Materijal su pripremile Dubravka Turčinović i Sonja Rupčić-Petelinca. Da biste uspješno pratili ovu video lekciju, pripremite računalo ili tablet, bilježnicu i pribor za pisanje, kalkulator, periodni sustav elemenata, QR kod čitač, udžbenik ili zbirku zadataka. Prema potrebi zaustavite video uradak kako biste zabilježili bitne informacije, napravili planirane aktivnosti, primjerice pokus iz ove video lekcije, a zatim nastavite pratiti video sadržaj. Odgovorit ćemo na sljedeća pitanja. Što se događa ako se na sustavu ravnoteži utječe izvana? Promjenom kojih uvjeta dolazi do promjene ravnoteže u sustavu? Mijenja li se pritom konstanta ravnoteže? O čemu govori Le Chateliervovo načelo? Ponovimo, što znate o brzini kemijske reakcije? O kojim čimbenicima ona ovisi? Brzina reakcije ovisi o građi čestica, reakcija iona je brža od reakcije molekula, položaju čestica u trenutku sudara, koncentraciji reaktanata, tlaku za reaktante plinovitog agregacijskog stanja, temperaturi i katalizatoru. Kemijska promjena opisana je jednadžbom reakcije. A2 plus B2 nastaje tvar C. Iz podataka očitanih iz grafičkog prikaza, promjena tlakova tvari A i B pri temperaturi T izračunajte. Brzinu promjene tlaka tvari C od 0. do 40. sekunde i tlačnu konstantu ravnoteže. Rješenje: brzina nastajanja tvari C je 0,0185 bara po sekundi, dok je tlačna konstanta ravnoteže ove reakcije 6,4. Izvedite pokus prema uputi, nacrtajte pokus i zabilježite promjene boje. Ako nemate potreban pribor i kemikalije, izvedite pokus naknadno. Usitnite nožem list crvenog kupusa ili cikle, višnju, ljubičasti luk, dodajte oko pola decilitra vode, dobro izgnječite žličicom, a dobiveni sok prelijte u čašu. Zabilježite boju otopine. U otopinu u čaši ulijte žličicu octa. Zabilježite boju otopine. U dobivenu otopinu pažljivo dodajte žličicom male količine sode bikarbone do promjene boje. Također zabilježite boju otopine. U dobivenu otopinu ulijte 1 do 2 žličice octa. Ponovno zabilježite boju otopine. Zašto se mijenja boja soka? Sok crvenog kupusa je univerzalni indikator, ali ćemo ga u našem slučaju smatrati reaktantom. U kiselo je otopine crvene, a u lužnatoj plave do žuto-zelene boje. Molekule u soku kupusa su složene građe, pa ćemo ih označiti sa H-in. U reakciji s vodom daju H3O plus ione i in minus ione. Reakciju možemo napisati ovako. Dodatkom kiseline povećava se koncentracija oksonijevih iona i ravnoteža se pomiče na stranu H-in, znači prema lijevo. Dodatkom sode bikarbone oksonijev ion se neutralizira
jer je soda bikarbona lužnata i ravnoteža se pomiče na stranu in minus iona, to jest u desno. Objasnimo rezultat pokusa na hipotetskoj reakciji kada tvar R prelazi u tvar P. Dodani reaktant će se trošiti u skladu sa stehiometrijskim omjerom tvari u reakciji do uspostave nove ravnoteže, pri čemu nastaje produkt P. Dodani produkt će se trošiti u skladu sa stehiometrijskim omjerom tvari u reakciji do uspostave nove ravnoteže, pri čemu nastaje reaktant. Mijenja li se konstanta ravnoteže promjenom koncentracije reaktanata ili produkata? Zapišimo matematički izraz za konstantu ravnoteže kada reaktant R prelazi u produkt P. Izraz za koncentraciju konstantu ravnoteže je koncentracija produkta kroz koncentracija reaktanta. Iz matematičkog izraza vidljivo je da povećanjem koncentracije produkta mora porasti koncentracija reaktanta kako bi omjer ostao isti. Dakle, događa se reakcija u smjeru reaktanta. Zaključujemo da se konstanta ravnoteže ne mijenja promjenom koncentracije reaktanta ili produkta. Važno je zapamtiti, reakcija u smjeru nastajanja produkta može se potaknuti i odvođenjem produkta iz sustava. U našem primjeru sustav je otvoren, pa ne govorimo o ravnoteži. Kako promjena temperature utječe na pomak kemijske ravnoteže? Pogledajte snimku pokusa od 0. do 2. minute na poveznici. Što smo opazili? Zagrijavanjem se pojačava intenzitet smeđe boje, dok se hlađenjem smanjuje. Budući da se u ravnotežni sustav ne dovode nove količine tvari, zaključujemo da promjena u sustavu ovisi o temperaturi. Konstanta ravnoteže mijenja se samo promjenom temperature, zato se uz vrijednost konstante uvijek navodi i podatak o temperaturi. Razmislite i odgovorite. Napišite jednadžbu reakcije iz pokusa u videu koja se događa promjenom temperature i izraz za tlačnu konstantu ravnoteže. U kojem je smjeru reakcija endoterma? Objasnite svoj odgovor. Za pomoć nacrtajte Lewisovim simbolikom strukture molekula NO2 i N2O4. Reakcija je endotermna u smjeru nastajanja NO2, jer se za cijepanje kovalentne veze u molekuli troši energija. Navedite jednu od promjena agregacijskih stanja tvari. Napišite jednadžbu te promjene u ravnotežnom stanju, označite i agregacijska stanja. Je li odabrana promjena egzotermna ili endotermna? Kako na promjenu ravnoteže utječe snižavanje temperature? Sigurno ste u osnovnoj školi radili kristale soli. Je li vam pokus uspio? Opišite ravnotežu procesa kristalizacije. Zašto kristal na koncu odjednom nestanu? Odgovore na ova dva pitanja raspravite s ostalim učenicima i vašim nastavnicima. Može li promjena tlaka utjecati na položaj ravnoteže? Nastavite gledati snimku pokusa između 2. i 3. minute na poveznici. Što ste opazili? Smanjenjem volumena raste tlak i pojačava se intenzitet smeđe boje, koja tijekom vremena blijedi.
Budući da se u ravnotežni sustav ne dovode nove količine tvari, zaključujemo da promjena u sustavu ovisi o tlaku plinova u zatvorenom sustavu. Pri stalnoj temperaturi tlačna konstanta je stalna. Sinteza amonijaka po Haber-Boschu jedna od najznačajnijih u kemijskoj industriji. Provodi se pri tlaku od 200 do 1000 bara. Koliki je broj molekula amonijaka u početnoj, a koliki u novoj ravnoteži? Što iz toga možete zaključiti? Sve o pomaku ravnoteže o kojoj smo do sada govorili sažeo je Le Chatelier u načelo. Ono je po njemu i dobilo ime. Načelo kaže, kada se na neki sustav u ravnoteži djeluje izvana, sustav reagira tako da se to djelovanje smanji. Pogledajmo snimku pokusa na poveznici. Iz pokusa možemo zaključiti da se od dvije reakcije, napredne ili povratne, povećanjem koncentracije jedne tvari događa reakcija u kojoj se troši dodatna tvar. Povećanjem tlaka događa se reakcija koja dovodi do smanjenja množine plinovitih tvari. Povišenjem temperature događa se endotermna promjena. Za kraj proučite i uvježbajte. Riješite primjere u online testu na poveznici testmos.com/255-7811 koje smo vam pripremili. Proučite tekst i primjere u udžbeniku, zbirci zadataka i pripadajućim digitalnim materijalima. Proučite materijale i video na sljedećim poveznicama. Hvala vam što ste i danas učili zajedno sa nama.